U Labinu je sinoć svečano otvoreno obnovljeno malo kazalište Teatrino, u čiju su obnovu grad Labin i Italijanska unija uložili oko 3 milijuna kuna. Zgrada Teatrina nalazi se u samom srcu starogradske jezgre. Izgrađena je prije 500 godina. Obnova kazališta, koja se zbog korone malo odužila, predstavlja dodatni zamah u revitalizaciji starogradske jezgre, poručio je gradonačelnik Walter Glavičić. Ispred nas je zgrada koja je izrađena prije nekih 500 godina i zgrada koja je prošla puno različitih naroda, koja je prošla puno različitih vladara i koja ima puno toga za ispričati o sebi, a baš kroz priču o sebi možemo pričati o nama, o Labinjanima. Mislim da je ona pravi primjer kako je ovaj grad disao kroz sva ta stoljeća i pravi primjer i prava priča gdje smo svi mi odrasli, gdje smo svi mi odgojeni i gdje svi skupa tražimo jedno bolje sutra. Marin Korva iz Talijanske unije iznio je brojke i kronologiju ulaganja u obnovu Teatrina. 2017. ko što je rekao gradonačelnik, počeli smo ovu investiciju sa gradom uloživši skoro pola milijuna kuna u obnovu krova i u obnovu stropa. Nakon toga je slijedio pod gdje se uložilo preko 100.000 kuna. Nakon toga smo uložili sredstva u obnovu svih prozora i sanitetskih čvorova gdje je uloženo preko 200.000 kuna. Zadnja investicija Talijanske unije je bila u tehnici i u sve onome što je potrebno za funkcioniranje jednog kazališta. Gdje smo investirali preko 300.000 kuna. U ime županije prisutnima se obratila zamjenica župana Jessica Aquavita. Umjetnost oduvijek gleda na svijet drugim očima. Očima inkluzije, očima tolerancije. Dakle, umjetnost jeste sinonim tolerancije. Ako mislimo o kazalištu, u kazalištu nema mjesta za predrasude. Kazalište je mjesto za razumijevanje, za prihvaćanje. On nas o tome uči i te su vrijednosti koje nas čine u konačnici boljim ljudima. Nakon otvorenja, Serena Ferraiuolo, glumica talijanske drame HNK Ivana Plemenitog Zajca iz Rijeke, izvela je monodramu Bonsai ima kratke grančice. U nastavku je u glazbenom sešnu nastupilo 28 učitelja umjetničke škole Matka Brajše Rašana, a svečani program završio je koncertom Elis Lovrić. Otvorenje Teatrina je bila uvertira u Festival umjetnosti i tolerancije, koji službeno u Labinu počinje danas i koje će također pratiti naša TV ekipa.